Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Ja sam Leonarda. Ja sam Žana Marij. Danas se nalazimo u The Fitness centru Hotel Novi Zagreb i komentirat ćemo, to jest ocjenjivat ćemo najbolje vježbe za gluteus. Danas ja imam težak zadatak da izvodim vježbe koje mi Leonarda zada i da ih i sama ocjenim kako su imale efekt na moje tijelo. Tako da evo jedva čekam da vidim što će to Leonarda za mene pripremiti. Jesi spremna? Pa za tebe uvijek. Ajoj! Krećemo onda sa hip thrustom, odradit ćemo ga na spravi, zato što tu možemo bolje izolirati gluteus. Ok, što se tiče postavke, gledaj da ti pete budu ispod koljena. Tako se namjesti. Ovako, i možeš još mrvicu pete povući prema sebi. Blago rotiraj stopala prema vani i podigni se kukovima i sad povuci. Moramo ocijeniti ovu vježbu po pitanju njene učinkovitosti, u smislu koliko mi možemo dobro izolirati gluteus sa hip thrustom, neovisno radili na spravi ili sa šipkom. I ja bi ovu vježbu definitivno ocijenila kao S, najbolja vježba za gluteus, zato što stvarno imamo puni opseg pokreta. I bez obzira što će tu malo sudjelovati i kvad i zadnja loža, ali minimalno, najbolje ćemo aktivirati gluteus. Što ti misliš o tome? Apsolutno se slažem s tobom. Ja ti draga ove vježbe voliš inače raditi. Da, obožavam hip thrust i pogotovo kad hoću malo baš imati onaj lift, instant lift, uvijek odaberem hip thrust. Bilo sa slobodnom šipkom ili ovo. Da, odlična vježba za izgradnju gluteusa, jedino eto što malo više ona aktivira gluteus maximus i opet nam trebaju dopunske vježbe da bi imali kvalitetan trening za gluteus, ali definitivno po meni jedna od najboljih vježbi. Apsolutno, ja ne znam kako se točno zove svaki gluteusni mišić, jel? O gluteus maximus, ti se razbacuješ s terminima, ja samo znam kad ja završim ovu spravu taj dan da ja imam pump. I to je sve što mi treba, znači S. Dobro je. Eto, onda smo se oko toga složile. Yes, S. Ok, sljedeća vježba nam je rumunjsko mrtvo dizanje, radit ćemo je sa bučicama. Primimo bučice neutralno uz tijelo i idemo maksimalno kukovima prema iza koliko možemo. Kad osjetimo da je zadnja loža maksimalno istegnuta, vraćamo se gore. Cilj je da ne odvajamo bučice od nogu, nego da kliza lagano uz tijelo i da trup ide polako prema dolje, ali da ne forsiramo previše dubinu, jer tipa kad bi sad otišla ovako, s time nisam dobila ništa jer mi je već ovdje zadnja loža maksimalno istegnuta kao i gluteus. Primi bučice, podigni ih čvrsto, lijepo se uspravi u gornjoj poziciji, ispruži ruke, aktiviraj leđa, malo stav nek ti bude u širini ramena. Ovak? Tako, da. Okay. Lijepo čvrsto stisni trbuh i kreni kukovima prema iza. Nek ti bučice klizaju. Stisla sam ja trbuh, samo on toliki svejedno. Nisam to rekla zbog toga što se vidi, nego čisto da održiš čvrstoću u vježbi. It's fine, I'm happy with my body. Moram misliti na tvoju sigurnost. Ok, let's go. Pa nisam još radila na ovaj način. Radila sam je naravno na krivi način. Zato što nemam tebe around. Ne, ja ti volim to, ali recimo odavde, baš ono kao deadlift raditi. Ali nisam je nikad radila do ovdje da stanem, do tu. Ali ovdje se puno bolje osjeti loža. Više znači preferiraš kao deadlift nego rumunjsko kao skraćeniju verziju vježbe. Da dižeš poda inače. Nikad nisam volila da me neko ograničava, znaš. Onda kad dođem ovdje i kao kraj mi je već ovdje, to mi je nekako čudno, ali sad vidim da postoji dobar razlog za to. Tako da ću ovo uključiti definitivno. Pa znaš zašto ne idemo skroz prema dolje, jer onda nam se previše uključuju donja leđa, a ovo nije klasično mrtvo dizanje. Inače, rumunjsko mrtvo dizanje je odlična vježba i za zadnju ložu i za gluteus. Samo što, eto, kad bi je rangirali, to jest kad bi ju rangirala, ne mogu reći da je najbolja vježba za gluteus, zato što dosta trenira i zadnju ložu. Tako da, ali bi ju stavila na, recimo, mjesto A. Evo, ti si sad i osjetila dok si radila, pa mi reci što misliš. S obzirom da ciljamo gluteus, ja bi ovoj vježbi dala B. Super sam osjetila
stražnju ložu. Osjetila sam čak i gluc, ali imam feeling kao da mi ne bi dala onaj pump, nego da bi mi više dala ono, kako da kažem, snagu, ono, čvrstinu, jel? Pa, mislim, kad pričamo o hipertrofiji gluteusa, evo samo mala digresija, razumijem tebe što hoćeš reći, ali ova vježba nam super trenira gluteus u izduženoj poziciji. Hip thrust nam nije, tako da definitivno ja bi recimo prije stavila na A ako želimo izgraditi gluteus. Znači, pump je nešto drugo. Da. Tako da, evo, čisto samo iz tog razloga. Ja ću se onda složiti s tobom, pa ćemo imati unanimous decision. Može. Neka bude A. Ok, sljedeća vježba je frog pumps. Izvoli. Žablja perspektiva. Žablja perspektiva. Legli se, mora ti biti ugodno, evo da ćemo ti ovu malu giricu. Pa meni je uvijek ugodno kad ležim, znaš, tako da vježbe na podu, to mi je super. Evo ovako. Budući da ti voliš izolacije i voliš taj jurenje pumpe, ova vježba i je kao namijenjena na to, odnosno se radi malo veći broj ponavljanja za pump i uvrstili bi ju negdje na kraj treninga, pa evo kreni. To sad kao dižem, jel? Demonstracije. Digneš kukove skroz gore. Ovo prvi put radim u životu, evo. Digneš kukove skroz gore i čvrsto stisneš, da. Mene zanima, jesi ti osjetila dobro izolaciju gluteusa unutar ove vježbe? Jesam, ali znaš šta, malo sam se podcijenila. Ovo mi je bilo malo lagano. Trebali smo uzeti malo veće, ali nema veze. Svejedno sam osjetila gluteus dobro. Dobro. Ok, ovako, što se tiče nekakvog rangiranja ove vježbe, ja osobno bi joj dala iskreno, evo najiskrenije, možda će se neko naljutiti ili neće se složiti, ali ja bi joj dala ocjenu F, zato što ova vježba nema dovoljan opseg pokreta i ovo što si ti rekla, mogla bi raditi sa većom kilažom, ali ne dovoljno velikom da bi ta vježba bila izazovna. I ovo je čisto jurenje pumpe, tako da eventualno ako neka cura je i zadovoljna, odnosno žena zadovoljna sa svojim gluteusom, pa eventualno želi na kraju treninga ubaciti malo ove vježbe. Za šminku. Ovo što si ti rekla za pumpu, za jurenje pumpe, čisto je, eto, mogla bi proći, ali po meni nije. Po meni bi bila sa ove naše liste najgora vježba za gluteus. Ja se slažem i slažem se sa ocjenom F, ali mene ti je podsjetila ta vježba prije 20 godina, ono što je bilo u trendu, bili su u trendu satovi, aerobika i tako dalje. Mislim, još uvijek su u trendu za neku skupinu ljudi koji su više onak, dođu tamo se družiti, jel? Ali ja definitivno nisam taj tip. Ja volim ove malo kao ajmo reći, teže, jel? Da su teže vježbe. Volim teže vježbe, ali da ih kraće radim. Znači, volim kraći taj trening. Pa je. Duži kardio, ali volim kraći trening sa koliko god mogu dignuti, jel? A ovo mi je baš onak... Ja također, kao prvi put sam došla, Da, eventualno za neke početnike u treningu ili ako neko, na primjer, trenira u kućnim uvjetima, pa hajde, ali baš za gym trening nikada bi izabrala ovu vježbu. Ili ako neko snima Instagram Reelse, pa onda nastoji stalno nešto novo izmisliti, čisto da ljudima ne bude dosadno, pa onda ubaci to. Kao eto da je nešto drugo pokazao, ali zapravo iz iskustva doslovno 3 iste vježbe za gluteus svaki put radim i onda tu i tamo nešto dodam, čisto eto šminke radi, ali ovo je definitivno. Da, slažem. Ok, imamo Donkey Kicks. Žana će demonstrirati tu vježbu. Dakle, možemo ju raditi bez opterećenja, sa gumom ili ovako kao što ona radi sa zglobnim utegom. To je zapravo jedan od najčešćih načina na koji možemo raditi ovu vježbu. Vježba je jako dobra što se tiče izolacije gluteusa, pogotovo za gornji dio gluteusa, dakle medius i minimus, ali ono što može biti malo problematično je baš taj loading, što nakon nekog vremena postanemo prenapredni za izvođenje ove vježbe, a ne možemo dodati neki veći izvor opterećenja. Sad u teretani bi eventualno bila opcija na Smith mašini, što je velikoj većini žena teško, a opet ne možemo ni dodavati ne znam nekoliko ovih zglobnih utega. Kako si osjetila ovu vježbu? Mislim, što se tiče izolacije gluteusa, ona je dosta dobra, tako da... Upravo ono što smo malo prije pričali, izolacija je super, ali težina je nikakva i ne osjetim ništa. Znači, prije 20 godina kad sam krenula u fitness, ovu sam vježbu baš osjećala.
i upalio bi mi se gluteus i sve, ali u zadnje vrijeme kad probam ne osjetim doslovno ništa. Pa zato što si već jako dugo u treningu. Ja sam isto nekad u svojim početcima radila u vježbu ili kad je ono bio lockdown, onda nismo imali drugu opciju pa smo se snalazili. Isto bi trebalo veći broj ponavljanja, ali ne mogu reći da je loša vježba. Mislim, ne bi joj dala sad onu ocjenu F kao najgoru. Ne bi ni ja, znaš zašto? Zato što vidjela sam varijantu da ljudi to rade i na šipki. I na Smitu. Na Smitu, onda samo što ono što sam spomenula zna biti malo nezgodno za otkačice, da to i većini žena zna biti dosta teško, tako da za naprednije vježbačice definitivno da, ali evo, u pitanju neke ocjene ja bi je smjestila između C i D. A možda više čak i D, zato što smatram da ima boljih vježbi za izolaciju. Da, to baš negdje tako na sredini, kao što si ti rekla. Definitivno, C bi bila kad bi bila za početnike, ali i to s ovim, ali ako trebaš ići na šipku, to je onda dosta komplicirano, tako da definitivno D. D. Staćemo se tik ispod šipke, dakle da smo stopalima ne naprijed, nego tik smo ispod šipke. Širina stava da je tebi ugodna, otprilike širina ramena, može malo šire od toga, prsti blago okrenuti prema van. I šipku nemoj držati baš ono skroz gore, nego je malo spusti. Malo je spusti dolje. I udahnemo i spuštamo se prema dolje, koljeno prati smjer stopala, ciljamo da dođemo barem do paralele, dakle to i vraćamo se gore. Znači klasični čučanj. Znači voliš raditi čučnjeve inače? Najbolji su. Znaš kako Italijani. Tebi su čučnjevi najbolji, najdraži. Da. Pa ja se mogu s tobom složiti po pitanju čučnja prije, kad sam ja tek krenula, sad obzirom da već imamo 8 godina staža u teretani, izbjegavala sam čučnja jer kao nisam htjela velike noge. Ali nikad nisam postigla dobre rezultate po pitanju gluteusa dok nisam počela raditi čučanj redovno. Sad ga slabije radim, zato što je već prošlo dosta godina, ali definitivno smatram da je jako dobra vježba za gluteus, ali da radi dosta i noge, odnosno kvadricepsi u toj vježbi radi. To je neminovno. Dakle, to je vježba koja gađa obe te mišićne skupine i nemoguće je dobiti to da mi samo baš izoliramo gluteus. Kvadovi rastu, definitivno. Ali bi joj dala, bez obzira na to, ocjenu A. Zato što je jako dobra. I smatram da kad želiš izgraditi dobar gluteus, da bez čučnja to neće ići. Ali ne možemo opet ocijeniti kao esna je najbolja, kao hip thrust, jer hip thrust nam je baš izolirano za gluteus, ali čučanj ima svoje mjesto u programu treninga za gluteus. Ja se apsolutno slažem, inače obožavam ovu vježbu i dala bi joj ocjenu S, ali onda ćemo reći A. Neka bude A. Evo, super. Jednostavno, imamo statični taj iskorak čučanj. Napravit ćeš korak naprijed koliko ti kuk dozvoli, da ti je ugodno. Prebaci težinu na ovu nogu, ovdje ćeš prste dići iza na steper. Blago se možeš nagnuti trupom prema naprijed i ideš prema dolje. Znači, ko bugarski, samo malo kraći pokret. Opet nam se bugarski tu prikrao. Sve nešto bugarsko, ovo ono. A šta je hrvatsko? Hrvatski gluteusi u kadru. Ajde da mi malo te gluteuse osvjetlamo, znaš. Da ne bude all talk, no work. Znači ovako si rekla, tu negdje, jel? Stani se da je tebi, odlično. Može. Mislim da prste ove noge malo usmjeri prema unutra. Ovak? Ne prema unutra, prema meni. Tako. A ovo, okej, da bolje stane, može. Lijepo težište na puno stopalo. Ajmo probati. Kako ti se svidjela vježba? Pa super mi je vježba, ali koljeno mi je puklo jednom. A dobro, ajde sada. To je malo stvar praksa. Pusti ti, ajde sada. Doći ćeš ti u moje godine. Ne, šalim se. Meni se sviđa vježba, ali recimo ja ti volim
čak i taj iskorak raditi ono najklasičniji na svijetu, ono šipka i ravno, ali sviđa mi se ove tvoje varijante, ali ne bi mi bilo ono baš prva, druga ili treća, znaš, kao mjesto, jel? Dobro, okej. Bilo bi mi negdje medzo. Pa ovako, definitivno, znači opet imamo tu malo i kvadricepsa u igri, tako da nije kompletno izolacija za gluteus, da može biti dobra vježba za gluteus, ono što smo rekli, možemo ju staviti negdje u sklopu programa, ali u sredinu, tako da ja bi se složila s tobom s te strane. Ima mjesto u programu treninga za gluteus, jako je dobra vježba, ali ne možemo reći da je najbolja, tako da bi ja dala ocjenu negdje C. C, da, baš sam i ja mislila C. Meni se sviđa to što me aktivira kvadriceps, ali ciljali smo gluteus, tako da C. Ok, let's do this. Volim ovu, zato što mi daje različite varijante. Recimo, nekad je radim baš ovako sjedeći. Dobro. Ovako. I to mi dosta dobro pogađa gluc. Dobro. A druga opcija je? Nekad si ovako koristim, buhvatim se doslovno za ovo ovdje, malo se odignem i onda radim. Slično to. Ovo mi je malo lakše, tako da kad radim ovu varijantu vježbe, stavim si malo jače opterećenje. Odlično. Ali dobro me pogađa, čak kad se ovako nagnem, trigera mi različite mišiće unutar skupine gluteusa. Ja se slažem s tobom, abdukcija na mašini je odlična vježba za izolaciju gluteusa. Ovo što si spomenula da bolje osjetiš kad sjediš, kad je iz razloga što više aktiviraš gornji dio gluteusa, ove manje mišićne skupine. Ovdje mi je više sredina. Ovdje više radi i gornji dio, ali radi dosta i gluteus maximus. Samo što... Ovo mi je baš dobro za ovaj dio tu. Da, pa lijepo se osjeti. S tim da ja kad bi radila, recimo nas pravi ovoj, ne bi se nužno odizala ovako kako se dižeš, zato što opet ti malo više i kvadovi onda rade. Slobodno ostani sjediti. Da, istina. Jer ono, praktički je to neka vrsta izdržaja, jel? Je. Ali imam osjećaj kao da mi ova cijela vanjska strana onda... kompletno radi. Malo se zategne. Malo se više osjeti. Pa može biti izazovnije. Sve zavisi kako ko voli, ali da je nešto krivo po pitanju izvedbe jako dobro. I ja bi ovoj vježbi dala višu ocjenu zato što je jako dobra za izolaciju gluteusa, ali ne možemo je ocijeniti kao najbolju jer nije, dobro nam je skraćeni pokret. To je činjenica, radimo kraći pokret. Možemo je, super je što se može dosta loadat, u smislu raditi sa većim kilažama. Sigurno je jednostavna je za izvedbu, za savladati, tako da ja bi njoj dala ocjenu B. Tako da ćemo dati B, poslušat ćemo našu trenericu Leonardu. B je. Mi smo sad prošli više vježbi za gluteus, ocijenili smo ih od najboljih prema najgorima, za većinu toga smo se složili. Hvala evo Žani što je se složila sa mnom za većinu toga. Ja sam pokušala objasniti iz kojeg razloga bi dala nekoj vježbi višu ocjenu, a nekoj vježbi nižu i u konačnici ne postoji loša vježba ako je dobro inkorporirana u trening. Tako da samo treba malo pripaziti što ćemo staviti na početku, a s čime ćemo završiti, jer neka vas vodi nekako logika da ono najteže odradite na početku, pa prema srednje teškima do onim lakšima na samom kraju. I to bi bilo sve za ovaj video. Apsolutno, evo ja bi se isto složila, samo da kažem još par riječi, da mi je baš super ovo što si rekla. Znači ove vježbe koje su pod S, A i B, s tim uvijek počinjem trening, a ove vježbe dalje C, D, E, F, ne znam koliko ih ima, to nekako ostavljam za kraj treninga ili možda čak i ako ih ne stignem odraditi, nije bed. Bitno da mi ove najbitnije odradimo i gluci su uvijek u pogonu. Evo i hvala tebi Leonarda na ovom treningu. Super mi uvijek radi trening sa ženom jer žena baš zna šta treba ženi. Tako da cure, ako ovo gledate, poslušajte Leonardu. Vježbe su super, rankirala ih je fenomenalno. Ljubimo vas. Leki i Žaki. Leki i Žaki vam šalje pozdrave i vidimo se u nekom sljedećem videu. Bye!